Bog svima, moje ime je Ines, majka sam četvero djece, Teji je 26 godina, Dini 19, Ivi 8,5, a Marku 3 godine. Kod roditeljstva sa Teom i Dinom znala sam da ne želim primjenjivati taj tradicionalni pristup i iznalazila sam sama načine za pristupiti im, jer tada u to vrijeme prije nekih 20 godina nije bilo nikakvih primjera za drugačiji pristup. Usvojen je bio i opće prihvaćen taj tradicionalni pristup djetetu. Tek po rođenju Ive počela sam istraživati to svjesno roditeljstvo. Samim time što smo Iva i ja potpuno oprečni karakteri. Iva je jaka osobnost, zna dobro postaviti granice, zna dobro zahtijevati ono što želi, dok sam ja više nježnija i imam taj jedan empatičniji pristup. To me ponukalo da dublje proučim te načine kojima svjesno roditeljstvo pristupa djetetu. I počevši ih primjenjivati kod Ive, primijetila sam velike benefite. Naprimjer, kada bi Iva odbila poslušati ono što bih ju ja zamolila da učini, znale smo često ulaziti u konflikte. I to me je jako rastuživalo, jer sam željela da imamo dobar odnos. Ja sam cijelo vrijeme zapravo pokušavala nju popraviti na neki način, misleći da to što ona ima jaku osobnost nije u redu, već da mora biti puno više nalik meni. To nas je se više i više udaljavalo. Kada sam uspjela nju sagledati na način da je ona dijete takvo kakvo je, sa jakom osobnošću, i počela to uvažavati, počela joj pružati suosjećanje i zaštitu u tim njenim trenucima kada nije znala na koji način se nositi sa osjećajima, Iva je to prepoznala i sada naš odnos izgleda potpuno drugačije. Ona je više željnija prihvatiti moje vodstvo. Što je zapravo to svjesno roditeljstvo? Svjesno roditeljstvo je kada roditelj ima sposobnost rasuđivanja svojih ponašanja i reakcija spram djeteta i kada ga počinje to interesirati, kada pokušava nešto promijeniti sagledavajući da odnos između njega i djeteta ne teče bez puno konflikata. Bivajući sama odgajana od strane oca tradicionalnim roditeljstvom, gdje je otac disciplinu razumijevao kao kažnjavanje, a značenje riječi disciplina je zapravo učeništvo, on je često znao primjenjivati teške oblike kazni i brat i ja smo bili jako ranjeni time. To sve mi je dalo tu želju da promijenim pristup djetetu, da shvatim kako je djetetu potreban empatični, suosjećajni pristup, bezuvjetna ljubav, a isto tako i postavljanje razumnih granica. Takav način roditeljstva sagledava dijete kao partnera roditelju. Sagledava tu simbiozu gdje je i roditelj i učenik i učitelj i dijete učenik i učitelj. Dijete pokazuje roditelju na koji način osvijetli svoje emocionalne reakcije. Poziva ga da mijenja ono što u njihovom odnosu nije kako treba biti sa strane roditelja, jer je uvijek fokusirano na ponašanje i stav roditelja. Uvijek je fokusirano na odnos, na konekciju, na djetetove osjećaje koji trebaju biti procesuirani i proživljeni i osnažuje roditelja da kod podražaja koji dobije od strane djetetovog ponašanja i njegove emocionalne reakcije otvori jedan prostor gdje može odabrati svoj odgovor, gdje može odabrati način pristupa djetetu. Znači, neće ići iz nesvjesne emocionalne reakcije na dijete, kako obično to biva, vikanjem ili čak i udarcima. Tradicionalni pristup roditeljstvu dijete vrednuje uvijek izvana, sa školskim postignućima, sa postignućima u raznim aktivnostima u koje su djeca uključena, a isto tako i sa poslušnošću koje je na tronu tradicionalnog roditeljstva. Ako dijete nije odmah poslušno nakon što roditelj nešto od njega zatraži, dijete biva okarakterizirano kao
loše, zločesto, ajmo reći tako, a dijete koje je odmah poslušno, ono je dobro, lako nam je s njime. Zato iz tog razloga što se dijete vrednuje tim vanjskim postignućima, dijete nastavlja svoju vrijednost uvijek tražiti izvana nakon što odraste. Umjesto da shvati da je njegova svijest o njegovim vrijednostima iznutra. U roditeljstvu sa Ivom sada i Markom često se susrećem sa njihovim međusobnim rivalstvom, gdje Iva želi zadržati taj svoj status prve miljenice i jako je teško sagledati Markovu prisutnost u svom životu i često budu konflikti oko uzimanja igračaka i oko Markovog neprihvaćanja Ivinog vodstva. I u takvim situacijama čak dođe do toga da Iva zna gurnuti Marka. Tada ne posramljujem Ivu i ne govorim joj: Iva, šta si to učinila, zašto si brata udarila ili gurnula, nego dođem do njih, prvo pristupim Marku da vidim gdje mu je bolno mjesto, nakon toga kada njega smirim dođem do Ive i empatičnim glasom i upitam: Iva, što se desilo? Što je bilo? Koji je razlog tome svemu? A uvijek je razlog to što je Marko uzeo igračku, a ja nisam u tom trenutku to vidjela i odmah automatski sam prije znala Ivu optuživati za to što je učinila. Nakon što je tako pristupim sa empatijom i suosjećanjem, Iva je sposobna omekšati se i sposobna mi reći što se zaista dogodilo i sposobne smo iznjedriti novi način reakcije za sljedeći puta. To je vježba i proces, ali jako je bitno dati djetetu tu sigurnost da je ono prihvaćeno, da nije odbačeno tim svojim reakcijama koji se nama čine strašne. I uvijek zapravo roditelj bude na strani tog slabijeg djeteta, a ovo drugo dijete je okrivljavano. Svjesno roditeljstvo prihvaća dijete sa svim njegovim osjećajima. To je ta bezuvjetna ljubav. Jer kada dijete posramljujemo zbog njegovih velikih osjećaja, ajmo reći ljutnje, i ne dopuštamo da ih ono procesuira, dijete shvaća da su osjećaji strašni i počinje ih potiskivati u sebi, umjesto da iznalazi uz našu pomoć načine na koje se nositi sa njima, da ne ozljeđuje sebe ili da ne ozljeđuje druge u tome. Svjesno roditeljstvo je poticaj roditeljima da dođu do svoje autentičnosti, da se promijene. Isto tako, potpora je evoluciji odnosa u cijeloj obitelji. Samim time što sam sama od strane oca bila tradicionalno odgajana sa kažnjavanjem, shvatila sam da ne želim na taj način odgajati svoju djecu i otkrićem ovog pristupa roditeljstvu smatram da bi takvo smireno, empatično roditeljstvo sa bezuvjetnom ljubavlju trebalo izaći van i doći do ljudi. Zbog toga sam pokrenula Facebook stranicu Smireni roditelj, koja uvažava nesavršenost roditelja, koja uvažava da smo svi došli sa svojim kondicioniranjima i uvjetovanjima iz prošlosti od strane obitelji i od strane društva, gdje bi mogli zajednički dijeliti te svjesnije načine pristupa djeci kako bi naša djeca mogla izrasti u emocionalno snažne, samodisciplinirane odrasle osobe. Ako osjećate i ako vidite vrijednost u takvom pristupu u roditeljstvu, pozivam vas da se pridružite stranici Smireni roditelj.